Prva jača kiša i u Nikšićkom vrtiću sunce, već neprijatne scene. Za najveću vaspitnu jedinicu pod okrenje vrtića Dragan Kovačević, umjesto obećanog novog krova i ove godine po hodnicima su banjice i lavori. Roditelji naravno negodovali, u pitanju je najmlađa populacija i njihov boravak ovdje treba da bude i siguran i bezbjedan. Nekako da vam kažem pravo, jako nam je neprijatno bilo, ali što se tiče nas, vjerujem da smo uradili sve što je bilo u našoj moći da taj krov konačno dobijemo. Za rekonstrukciju krova na objektu starom preko 50 godina Ministarstvo prosvjete prošle godine obezbijedilo je novac, a na tender se javila samo jedna firma. Iako se obavezala ugovorom, posao nije željela da uradi kako treba, tvrde iz savjeta roditelja. Izvođač je želio da mijenja projekat, nama to nije bilo prihvatljivo, ni jednom roditelju nije prihvatljivo da se to samo nešto premaže i da ta hidroizolacija na kraju ostane, a da sve ovo što ovdje možemo da vidimo bude staro. Zato će sad sve iz početka i u novi trošak. Pavićević kaže da će radovi koštati više od obezbijeđenih 105.000 eura. Najave da će tender biti raspisan do kraja ovog mjeseca, da je povećana cijena samog tendera, što nas negdje raduje, jer vjerujemo da je početna cijena za rekonstrukciju zaista bila minimalna. Nažalost, tek kada se završi školska godina, počnu radovi i završi se rekonstrukcija krova ove ustanove, koja godinama iza nas broji preko 140 djece. Jun, odnosno završetak školske godine, je daleko, a sezona kiša je tek počela. Direktorica kaže da će morati da je premoste popravkama. Izađu majstori gdje vidimo da nešto nije u redu, da se to malo, da kažem, popravi. Međutim, krov je veliki, limeni, ne vidi se kuda će ta voda proći, ona nađe svoj put, tako da na svaki put iznenadi. Problema sporadično ima i u drugim vrtićima. Zogović kaže da ih je u proteklih 10 godina otvoreno 7, od čega su 3 novo sagrađena i 4 adaptirana. Iz savjeta roditelja se spremaju za susret sa novom ministarkom prosvjete, Anđelom Jakšić-Stojanović, koje će ispostaviti zahtjev. Da se u nekom narednom periodu krene sa gradnjom bar jedne vaspitne jedinice, ako ne one u Kličevu koju savjet roditelja baš podržava, ili u rekonstrukciji onog vrtića o kojem ste i vi pričali na prostoru kod Željezare, vjerujem da onda postoji mogućnost da se gradi na nekoj drugoj lokaciji. Podsjetimo, godinama unazad je najavljivano da će se nekadašnji radnički restoran Željezare sa skoro 2000 kvadrata pretvoriti u vrtić, ali je umjesto toga danas potpuno pokraden i devastiran.